Kartu za odlazak iz Hrvatske do duše na mandat od 5 godina u svibnju će dobiti 12 hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu. Birat ćemo ih 26. svibnja. Gužve će biti, ako ne na biralištima, onda sigurno na listama i to svih opcija od onih za do onih koji bi nas iz Europske unije najradije izvukli van. Za imena na listi još je rano, tvrdi šef HDZ-a, ali je uvjeren u trijumf svoje stranke. Ja HDZ ću imati, uvjeren sam, daleko najjaču listu, uvjerljivo će pobijediti na tim izborima, kao što je pobijedio i 13. i 14. Koliko mandata očekuje? Ja sam rekao da ćemo najmanje 5 osvojiti. 3 mandata želi SDP, a tko će na listu odlučit će predsjednik stranke. Biljana Borzan spremna je za kampanju. Osobno i sigurno sam i moja cijela stranka će nastojati se držati tema koje se tiču građana. Ja sam to nastojala kroz čitav mandat i tako ću i u kampanji. Dakle, kako iskoristiti članstvo u EU što bolje da bi građani od toga profitirali. Da građani od toga nemaju puno koristi, misli Živi zid. Iako protiv članstva, natjecat će se za dobro plaćen posao eurozastupnika. U Europskom parlamentu mi ćemo imati prilike artikulirati sve one stavove koje sve postojeće hrvatske političke elite do sada nisu. S obzirom da imamo pravo sudjelovanja i participiranja u Europskom parlamentu, naravno da to trebamo iskoristiti. Most će na izbore sam. Prvi na listi Božo Petrova, ostale kandidate još ne otkrivaju. Tko god da to bude, to će biti ljudi koji su zaista se brinu i žele opravdati povjerenje, žele se boriti za građane, a ne za briselske čate. Na listu će Janka Mrak-Taritaš i Krešo Beljak, ali na posljednja mjesta. A Amsterdamska koalicija dobiva 2 pojačanja. Jedno je sa PGS-om, jedno je sa strankom umirovljenika. Ali u razgovorima koje smo odradili je dogovor da prvi na listi bude IDS, drugi iz Glasa, treći HSS, četvrti HSU. I Beljakov bivši stranački kolega Nenad Matić sa zelenom listom želi u Briselu. I naša strategija je za zelena, z lista i za ostaje A, za. Mi smo za da riješimo probleme. No svi oni najprije će morati motivirati birače da izađu na izbore koji su do sad imali najmanji odaziv. Jedina kampanja za europske izbore koja je počela je ona Europskog parlamenta i usmjerena je na mlade. Jer upravo se mlade želi motivirati da na sljedeće izbore izađu u što većem broju. I izaberu svojih 12 zastupnika.